Predsjednik vlade Andrej Plenković u posjetu Istarskoj županiji sastao se s gradonačelnikom Pule, istarskim županom. Prije toga bio je na sigurnosnoj vježbi kod tunela Učka, a u Balama sudjeluje na konferenciji o zelenoj tranziciji. Zaista odlična koordinacija svih nadležnih službi na području Istarske županije. Mislim da je i kvalitetna suradnja i sa INOM koja je pružila gostoprimstvo za ovu vježbu, odlična suradnja sa BINA Istrom i njenim vatrogasnim postrojbama pokazala koliko se u proteklim godinama napravilo na osnaženju sustava domovinske sigurnosti i boljoj koordinaciji svih sastavnica. Jedna situacija koja je česta, da bude sudar i da se zapali vozilo i da se odmah požar prenese u otvoreni prostor. Tako da je tu prikazana cijela mogućnost u realnom vremenu, u nerealnom vremenu, izuzetno nerealnom, ali nešto što bi se razvijalo i što u Istri funkcionira upravo tako što ste i vi svjedoci. Vježba Sigurnost 23 na području Zagrebačke županije održana je u kompleksu INA Grupe. Pokazana je tehnička intervencija spašavanja i evakuacije iz prostora ugroženog plinom uz sudjelovanje pripadnika vatrogasne postrojbe u gospodarstvu INA vatrogasni servisi te vatrogasnih postrojbi s područja Zagrebačke županije. Vježbu je pratio Leon Čuljak. Scenarij ove vježbe otprilike je sljedeći. Operateri su prilikom rutinskog pregleda uočili curenje vrlo zapaljive tekućine. Došlo je do požara, aktivirane su sve službe. Vatrogasci su gasili ove visoke kolone koje vidite iza mojih leđa. Drugi interventni timovi trebali su ugasiti glavni ventil kako bi se spriječilo curenje te vrlo opasne i zapaljive tekućine. Tim za evakuaciju spašavao je jednog od radnika koji je bio ozlijeđen i zapeo na jednom od ovih visokih kolona koje možete vidjeti iza mojih leđa. Cilj cijele ove vježbe bio je zapravo provjeriti koliko su spremni svi ovi timovi za hitne intervencije, kolika je spremna zapravo i komunikacija između različitih sektora ovdje na ovom ininom postrojenju. Prije same vježbe organizatori su nam rekli kako je zapravo ovo mjesto poprilično opasno zato što se ovdje skladište velike količine ne samo plina nego i drugih vrlo zapaljivih tekućina i kako bi jedna nesmotrenost ili recimo ne daj Bože i kakva eksplozija jednog od tih spremnika mogla učiniti ogromnu štetu ne samo na ovom području nego u krugu od jednog kilometra. Stoga i ne čudi da se provode upravo ovakve vrlo zahtjevne vježbe. Evo izjava. Današnja vježba je po prvi put da se odigrava ovoga u sklopu, to jest pod pokroviteljstvom Hrvatske vatrogasne zajednice koja organizira pripremu za svoju predstojeću sezonu. Ovo je prvi put da sudjeluju industrijske postrojbe u samoj vježbi, a ovo postrojenje je nama izuzetno bitno zbog samih procesa koji se ovdje odvijaju i moramo svake godine provjeravati da li smo dovoljno spremni da pogasimo. INA vatrogasni servisi su znači kompanija koja je u vlasništvu INE, zapošljavamo. Jedna smo od većih zapravo postrojbi u Republici Hrvatskoj, imamo 280 vatrogasaca i preko 40 vatrogasnih vozila i ovdje smo pokazali zapravo što znamo i što umijemo s tom tehnikom. Predviđeno je izlijevanje zapaljive tekućine na koje je nastao požar, istjecanje plinske faze, plina, butana koji se usred procesa na pogonu ovdje etana dogodio usred poremećaja procesa proizvodnje i prerade. Bilo je spašavanje djelatnika koji je uslijed provjere ispravnosti kolona i uređaja sigurnosti išao na kolonu, gdje su evo dečki izvrsno odradili. Bilo je štićenje cijelog ostalog postrojenja objekta da se požar ne proširi, da se ne dogodi velika, ajmo reći, katastrofalna eksplozija tu na etanu. Bilo je 58 vatrogasaca, bilo je 11 vozila vatrogasnih, ekipa medicinske pomoći, ekipa policijskih službenika i tu je sudjelovalo 6 operatera i djelatnika, radnika pogona Etan. U sklopu međuresorne vježbe Sigurnost 23. u Karlovcu je održana završna konferencija projekta STREAM. Cilj je uvođenje novih tehnologija i načina ponašanja u kriznim situacijama, smanjiti rizike i štetne utjecaje poplava, a stanovništvo pravovremeno obavijestiti o opasnosti. Početak vježbe označit će poziv o ugrozi upućen centru 112.
osiguravamo sve one uvjete koji su potrebni kako bi se zaštitili prije svega ljudi, kako bi se zaštitila imovina i kako bismo podigli više razine sustava tamo gdje je to potrebno za izradu zečih nasipa, kao primjerice vojske. Mi smo preko 80 ljudi osposobili da koriste ove nove sustave i osposobili smo ih za vođenje i zapovijedanje u kriznim situacijama na jednoj drugačijoj razini.